Istina, obratite pozornost na prometne znakove, obzirom da zbog radova do 27. listopada je zatvoren dio južne obilaznice grada Osijeka između nadvožnjaka Višnjevac i čvorišta Frigis. Promet se odvija prema privremeno postavljenoj signalizaciji semaforima na izmjeničnim propuštanjem vozila. Inače, u Osijeku ovdje priželjkujemo svježije vrijeme. Možda to nije baš jutro su na onim razinama na kojima bi mi to htjeli. 13 negdje Celzijevi stupnjeva jutro su u Osijeku. Htjeli bi da budu puno niže, da nestanu ovi komarci. Današnji mediji donose čak jednu vijest o tome da je ovo najezda komaraca kakva nije bila u zadnjih 25 godina, ali kažem, sve bi se trebalo smiriti i sve bi trebalo proći dolaskom svježijih dana. Danas inače i 17. Osječki jesenski sajam na Pampasu, otvorit će ga predsjednik Ivo Josipović, i Dani meda u Hrvatskoj, o čemu ćemo govoriti u našem sljedećem javljanju. Kad već spominjem jesenski sajam, zanimljivo, na sajmu 190 izlagača, među njima i poduzetnice. Naime, u organizaciji Povjerenstva za ravnopravnost spolova, one će se posebno predstaviti, a bave se zaista različitim djelatnostima, od uzgoja žita do čak žonglerstva. U sljedećem javljanju, kao što sam rekao, malo više ćemo pozornosti posvetiti medu. Do tada vas pozdravljam, poštovanje. Hvala na komplimentu. Medena usta će tek biti poslije kad budem pretako med i probao one fine proizvode koje idu uz meda, koje kažu da je rano ujutro dobro popiti kako bi dobro krenuo dan. No, nismo još. S nama i gospodin Ernest Nad iz Županijske komore Osijek. Dobro jutro. Dobro jutro i lijep pozdrav svim gledateljima i slušateljima Hrvatske radiotelevizije. Evo nas ovdje na trgu gdje će uskoro biti još više ljudi i gdje se zapravo postavljaju štandovi. Ovdje se otvara ta manifestacija, medena manifestacija u Osijeku. Pa danas je izuzetno lijepo u jedno jesenje sumorno jutro biti ovdje u Osijeku, zato što se upravo ovih dana sumiraju rezultati proizvodnje za 2014. godinu. I upravo Dani meda Hrvatske u vremenu od 3. do 5. listopada održavaju se u Osijeku, gradu kolijevki hrvatskog pčelarstva. Da, ima to odmah objasniti zapravo. Pa Osijek je kolijevka hrvatskog pčelarstva vuče unazad 135 godina. Jedan znanstvenik, pčelar, gospodarstvenik, profesor, gospodin Bogdan Penić je prvi organizirano krenio sa proizvodnjom u pčelarstvu. Jednostavno je spojio znanost i gospodarstvo i dao putokaz mnogim pčelarima na prostorima Hrvatske kako krenuti u gospodarstvu. Pokazujem kako se to radi. Točno, ajmo sad do gospodina Božića, s ove strane ćemo proći. Gospodine Božić, dobro jutro. Dobro jutro. Koliko imate vi ovih zlatnih medalja? Odnosno, kod vas su žlice u pitanju, jel? Pa nisam sve ni poneo, znate, tu mislim ima 11, sutra će biti 12. za bagremo med za redom. Dakle, evo, držimo kvalitetu bagrema na određenoj visini. Recite mi ova slika. Od predsjednika Republike. To je slika kad smo bili vrcali bagrem kod predsjednika Republike. Naš županijski savez je stavio pčelinjak kod gospodina da mu zuji malo. Pa neka malo, čujte, a on je pokazao sam interes. Više puta kad je se družio s nama pčelarima, pokazao interes. I onda ste mu stavili malo pčelica. Gospodin Pajnić nam se isto pridružio. Poštovanje, dobro jutro. A dobro jutro. Predsjednik saveza pčelara, jel? Županijskog saveza. Jesmo dobri na području županije? U kom smislu? Gospodarstva, poljoprivrede. Pa za nas kažu da smo najbolje organizirana skupina u poljoprivredi, i tako jesmo. I na nivou Hrvatskog pčelarskog saveza, pa i na nivou županije. Koliko 700 pčelara? Pa imamo nešto preko 700 pčelara, oko 30.000 košnica imamo. A mogli bi proizvesti, da nam Bog malo da, više medenja i 1500 tona meda. To bi bilo i za izvoz nešto. Pomogli ste malo i poplavljene celferije ovih dana, ali? Pa jesmo, evo, s njima u dogovoru, priskočili smo im, tu smo im najbliže, pa smo i najprije priskočili. Njihovi pčelari su dobili
košnica sa pčelama i već su s njima išli na pčelarenje, na suncokret i tu su presretni. Uskoro je oni na natjecanju. Idemo završiti na Mladima svijet ostaje. Idemo kod frankopanskih pčelica. Nama će se pridružiti profesorica. Ostanite profesorice ovdje na štandu. Učiteljica. Frane Krste Frankopana škola, Mirjana Štajner. Gdje vam je sad pčelinja? Mi imali smo pčelinjak u školskom dvorištu, međutim, s obzirom da je sada prostor neadekvatan i pčelice su ugrožene, one su u satnici kod vanjskog suradnika. Ali brinete se o njima? Brinemo se o njima, vrcamo. Evo, štand je tu, pripremili su se svi. Djeca su bile jako aktivna. Bravo, čestitam. Eto, toliko iz Osijeka, pozivamo vas na jesenski sajam, pozivamo vas na sajam meda. Stignete, vikend je pred vama i možete zapravo sladiti se ovdje i vidjeti još puno toga zanimljivog. Pozdrav iz Osijeka!